večer u Otvorenom. Kakav je život na Banovini više od mjesec dana nakon razornog potresa? Hoće li ovoga tjedna Sabor usvojiti izmjene zakona o obnovi kako bi radovi mogli uzeti maha? Inicijativa građana Petrinjsko proljeće poručuje sve ide presporo, ljudi nemaju potrebne informacije. Postoji li plan rušenja? Kad će se očistiti ulice? Koliko dugo će stanovnici Banovine živjeti u kontejnerima? Prijeti li novi egzodus? Naši gosti večeras. Darko Horvat, ministar prostornog uređenja i graditeljstva. Dobro večer. Dariko Dumbović, gradonačelnik Petrinje. Dobro večer. Josip Atalić, koordinator pri Hrvatskom centru za potresno inženjerstvo. Dobro večer. Daniel Berdajs, nezavisni kandidat za župana Sisačko-moslavačke županije. Dobro večer. I Silvija Popović, inicijativa građana Petrinjsko proljeće. Dobro večer. Uvjetima mjesec dana od te strašne katastrofe koja nas je sve pogodila, iz razloga što život ide dalje, život se mora nastaviti, no međutim u ovim uvjetima to nije... Hvala na pitanju. Nezadovoljni smo prvenstveno komunikacijom gradskih vlasti prema običnom građaninu Petrinje. Kao što je u prilogu rečeno, apsolutno ne znamo što se događa, kad se gradi, zašto se gradi, a kamoli da znamo početak gradnje i završetak gradnje. Evo vam jedan primjer, Petrinjka se ruši, jedni poduzetnici koji također imaju troje obitelji koje trebaju prehraniti nisu službeno obaviješteni o evakuaciji. Mm-hmm. Znači čuli su da će se Petrinjka rušiti i nakon toga su se evakuirali. Prijavili su se za kontejner na odgovor kad će dobiti taj privremeni smještaj da mogu nastaviti, ne zna se. Jučer sam išla prijaviti dimnjak, ja samo jedna od mnogih Petrinjaca, kad će se dobiti dimnjaci, ne zna se. Puno je toga, ne zna se, a prema nama, građanima Petrinje, nije apsolutno iskomunicirano koji su prioriteti i kako se radi. Ja se zahvaljujem gospodinu Dumboviću da diže poduzetnički centar, ali mi nemamo crno na bijelo kad ljudi mogu početi raditi. Petrinja je onako bila vrlo siromašan grad prije ovoga. Mi si ne možemo apsolutno dopustiti nikakvo čekanje. Trebamo početak, kraj konkretno. I zato kao inicijativa Petrinjsko proljeće, mi smo odmah u otvorenom pismu predložili mjesečni plan koji se treba onda podijeliti u tjedni plan sa izvješćima. Šta se radi, tko radi, koje su financijska sredstva uložena, koje su to firme koje će obavljati taj posao. Donacije su jedna jako teška druga priča. Mi čujemo najčešće iz medija da je, na primjer, Porsche donirao neki novac. Nakon toga ta priča nestane. Gdje se dijeli, kako se dijeli. Poznata priča o livanskom siru. Livno je osiguralo jako puno građevinskog materijala, a ne samo livanskog sira. Nigdje građani Petrinje nisu službeno obaviješteni po šta mogu doći, koje su im prava. Osobno, kad sam išla po madrac, jer smo spavali u kamp kućici, koji je bio pljesniv, kad sam došla na poznatu ciglanu, rečeno mi je da nema ovdje madraca za mene, osim ako nemam potvrdu od ministra. Informacija je na portalu. Ne slažem se, apsolutno se ne slažem. Gradonačelniče, to što vi objavite na svom Facebook profilu i rad za naš grad i na stranicama grada Petrinje, kako da jedan umirovljenik zna tu informaciju? Kako da ljudi u zabačenim selima znaju tu informaciju? A kamoli, to nismo ni spomenuli, o komunikaciji i moralnoj podršci ja sam naroda siguran, u Petrinji. Nijedan put niste istupili ja kao lider da vi niste bili i niste ni u jednom selu, podržali Petrince i sve okolne sele. A danas slušaju mene, a znaju vrlo dobro da sam u svakom selu bio najmanje po 3-4 puta. Iskomunicirao sve jednog predsjednika vijeća mjesnih odbora, riješili problem da na Banovini imamo dva ključna mjesta, gdje smo napravili tako rekući male općine, kombije, hrana za stoku, hrana za ljude, tople obroci. Zato što sam danas osobno razgovarala sa bivšim specijalcem koji su napravili svoj vojni plan, ovo što ste vi kasnije preuzeli. Facebooku, samo u danas, toplim sobama i kad pogledam vas koliko ima na 150 u toj grupi, to je grupa koja možda vas 5-6 se uopšte u crvenom. Znači, gledali ste samo iz privilegiranog i povlaštenog položaja. Gospodine Dumbović, ja vas moram spriječiti. Prva sam, zajedno prvo sa drugim volonterima, sa sve donacije koje su došle privatno k meni, i svaka druga reč vam je bila napad na mene kao gradonačelnika. Ljudi koji su bili u toploj sobi i na Facebooku, tražili da mi njima dajemo... U toploj sobi, znači, prve dane, ja uopće ne skrivam i govorim istinu. Moja kuća i kuća mojih roditelja je dobila zelenu naljepnicu.
Od traume i straha. Dopustite samo to. Pa znam da znate, vi sve znate. Sam spavala u autu. U užoj obitelji tetka mi je iskočila kroz balkonski prozor. Znači, kroz balkon je iskočila. Da smo čekali državu. Da smo čekali državu i da ne postoji moja obitelj, ona bi vjerojatno kao i mnogo građana Petrinje i Sisačko-moslavačke županije još uvijek čekala. Idemo vidjeti sada malo prema državi. Ne možete reći da sam sjedila u toplom domu kad puno ljudi zavljeno. Gospodine Horvat, evo vidimo kako to izgleda na lokalnoj. Svjesni da život u kontejneru, nažalost, će ipak potrajati neko vrijeme. Kontejner je naravno spasonosno rješenje u ovom trenutku, ali nisu nikako pogodni uvjeti za život na duže vrijeme. Pa koliko su Petrinjci spremni dugo izdržati? Tako. Petrinjci uopće nisu spremni dugo izdržati, jasno i direktno. Kao što je gospodin Berdajs rekao, mi smo zaista na području Petrinje već pod traumom bili prije potresa. Kako od rata, tako znate sami od područja posebne državne skrbi. Znate svi da se jedan branitelj već oduzeo život. Govorimo o pravim ljudima, o ljudima koji imaju emocije. Zato kad me pitate koliko će izdržati, ja kažem neće izdržati. Zato sam apelirala i u otvorenom pismu gdje je vodstvo grada za moralnom podrškom. Ljudi su spremni ostati, trpjeti i dati zadnje atome svoje snage ako vide da taj lider ih moralno digne. Mi to nismo zaista doživjeli niti u jednom trenutku. Dobili smo izvješća koje su nas političari posjetili, da je došla donacija, da se ruši Petrinjka. Ali gospodine Dumboviću, da li ste istupili isključivo da moralno dignete stanovnike grada Petrinje. Mogu vas samo prije toga pitati, gospođo Popović, koliko bi ljudi ipak bili spremni u nekom razumnom roku živjeti na takav način? Što je za vas razumni rok da se iz kontejnera ponovno čovjek vrati u dom? Maksimalno 6 mjeseci. 6 mjeseci. Gospodine Dumboviću, 6 mjeseci iz vaše današnje perspektive, mislite da će to biti tako? Ne dopuštam da kažete da pljujemo, jer niti jednoj izjavi Facebooku... Koja bi, slušajte, vi imate svoj program, imate svoj stil, imate kampanju i ja to dozvoljavam. Izvolite, imamo sada još 100 dana do izbora, odite sa svojim programom i i komunicirajte mi sa svojim biračkim tijelom. Mi smo ne politička, mi smo zaista građani. Gledajte, mislim da vas to najviše boli, nemajte, molim zato što dolazim i predstavljam meni frustraciju oči građanja sa terena. I učite mene o politici, pogotovo u Petrinji. Vi ste tamo samo isključivo zbog politike, i politika vas je stvorila i organizirala, a ja neću sad prozivati ljude. Gospodine Dubović, ja sam čista Petrinjka, nikad nisam bila niti ću biti vezana politički. Inicijativa smo građana. Građana. Da li čujete? Politike nema u toj riječi. Građana. Koji izražavaju svoje nezadovoljstvo. Ne da vam kontriraju iz čistog hira, jer nemamo šta drugo pametnije raditi u životu, nego zaista apeliramo da način na koji se komunicira, način na koji se dijele informacije, što da ja kažem kad sam na terenu čovjeku koji živi u kući, dobio je zelenu naljepnicu za svoju kuću, a na toj kući je crvena. Što da ja kažem čovjeku kad se šta kreće raditi? I razumijete, o tome se govori, o konkretnim stvarima. Mi nismo tu da vas rušimo, da vas vrijeđamo. Mi smo tu da vam pokažemo, gospodine Dumboviću, može puno bolje. Možete više, možete istupiti kao taj lider. Pokažite malo više inicijative. Toliko je se slilo financija, ako ne sad, dignuti Petrinju. Dajte gospodinu Dumboviću da odgovori, pa gospodinu, što je najvažnije za građane Banovine? Najvažnije ono s čim smo i počeli, znači komunikacija. Mi zahtijevamo zaista jednu otvorenu komunikaciju. Kao što je gospodin Berdajs rekao, do ovoga uopće nije trebalo ni doći. Ponavljam, nismo politički vezani, ovdje sam zaista predstavnik građana koji su frustrirani i koji gledaju i u gradonačelnika, a i u državu, a i sve što se događa vezano za izbore sa velikom skepsom. To su ljudi koji su već istraumatizirani, koji su zaista sad na vazi da li da ostanu u Petrinji ili da idu živjeti u Nikolu.